Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dan. Vučić se hvali da je odgodio prekid ruske nafte i za sutra najavljuje važne odluke. Njegova premijerka Hrvatsku naziva neprijateljskom zemljom, a tabloidi ustaškom osvetom. Nemamo mi ovdje šta da se ljutimo na Ursulu von der Leyen i Europsku komisiju. Ona je donala odluku bila da mi budemo izuzeti. Dobar, i ići u Europsku uniju. Onda to sa sobom goes with the territory, podrazumijeva i neke vrijednosti, neka načela, neke pakete sankcija. Uživo iz Praga s netom završenog neformalnog samita Europske unije javlja se Katarina Brečić. Evo što još donosimo u Dnevniku. Plenković i Orban u Pragu se složili da treba mijenjati stvari u INI. Dan nakon antikorupcijskog vijeća, oporba i dalje proziva HDZ. Sanader u završnoj riječi na suđenju za Hipo rekao da nije kriv, presuda sljedećeg tjedna. U tri procesa dobio 12 godina i 10 mjeseci, odslužio već 7,5 godina. Novi plan turizma donosi novi slogan. Uz sunce i more Hrvatska će se reklamirati i Teslom i Naverom. Uoči dodjele godišnjih nagrada na danima turizma, gošća Dnevnika ministrica turizma Nikolina Brnjac. U Oslu dodjeljena Nobelova nagrada za mir, dijele je bjeloruski, ruski i ukrajinski aktivisti za ljudska prava. Osveta ustaša. Najzvučnije je to naslov u pomahnitalim srpskim tabloidima dan nakon što je u Pragu srpski predsjednik Aleksandar Vučić napao Hrvatsku zbog prekida dobave ruske nafte JANAF-om. I dok je još sinoć likovao kako je sve odgodio na mjesec dana nakon što je otkriveno da je rok i onako bio 1. prosinca, Vučić to više ne spominje, već za sutra najavljuje obraćanje o strateškim odlukama. Njegova premijerka, koja je Hrvatsku nazvala neprijateljskom zemljom, rekla je da se Srbija mora nanovo pozicionirati. Osveta ustaša. Hrvati objavili rat Srbiji. Nastavite da radite posao od 41. Ovo su samo neke od naslovnica srpskih tabloida danas. Predsjednik Srbije najavio je povijesnu preskonferenciju sutra na kojoj će objaviti nove korake. I dalje ponavlja priču da je isključivo voljom Hrvatske Srbija ostala bez ruske nafte. Dakle, nemamo mi ovdje šta da se ljutimo na Ursulu von der Leyen i Europsku komisiju. Ona je donala odluku bila da mi budemo izuzeti. A onda na predlog Hrvatske uz podršku još dve članice su shvatili da nemaju, kako kažu, konsenzus po tom pitanju, pa su to skinuli. Tako da, samo da se niko ovdje ne pravi nevešt. Europska unija donijela je zajedno, dakle svi zajedno, svih da su 27 država članica zajedno, a ne Hrvatska, paket sankcija prema Rusiji. Srbija nije dokazala ni na koji način, niti Europska komisija to poduprla bilo kojim argumentom, da ima bilo kakvu vrstu energetske ugroze. Dakle, da uvoz ruske nafte u Srbiju predstavlja zadnju slamku spasa da bi radila rafinerija u Pančevu, da bi građani Srbije imali benzin, imali dizel i tako dalje. Osim toga, odluka nije odgođena, kao što je tvrdio Vučić, ona je donesena davno i stupa na snagu u prosincu. Srbija nije uvela niti jednu sankciju Rusiji iz 8 EU paketa, kao da se ništa u Ukrajini ne događa. Ovdje ispada kao da je Hrvatska nešto sama od sebe smislila, jer nema što raditi, nego da je to napakosti Srbiji. Dakle, to su izrazito smiješne, uvredljive, netočne i bezobrazne teze. I vrlo jasno da Srbija shvati poruku. Ako se hoće biti dobar i ići u Europsku uniju, onda to sa sobom goes with the territory, podrazumijeva i neke vrijednosti, neka načela, neke pakete sankcija. Vučić je, tvrdi njegova premijerka Brnabić, imao široku potporu zemalja članica, ali Hrvatska se ispriječila na putu do jeftine ruske nafte. I ono što je očigledno sada da je nakon tog otvornog akta neprijateljstva Hrvatske prema Srbiji i toga da su oni spremni da bilo šta koriste protiv Srbije, pa tako i energetsku krizu, ali da koriste protiv Srbije, da ćemo mi morati, a mi imamo samo taj jedan naftovod, da ćemo mi morati nešto drugačije da se pozicioniramo. Oštro su na poruke iz Srbije danas reagirali i neki saborski zastupnici. Kod njih se ništa nije promijenilo što se tiče retorike, ni u politici, ali ni u medijima. Znači, bilo kakva inicijativa s hrvatske strane se naziva ustaškom.
Naravno, zbog unutarnje politike i tih razloga u Srbiji odgovara prezentirati to srpskoj javnosti na način da evo povampirene ustaše žele napakostiti Srbiji i natjerati sirote Srbe da se smrzavaju ove zime iz nekih hrvatskih hirova. Umjesto da im kaže istinu, dragi građani, mi moramo donijeti odluku hoćemo li s Rusijom i Kinom ili ćemo sa Zapadom. A nekima je i s ove hrvatske strane dobro došlo da se malo pokažu s naslovnicama i hvale premijera suverenistu. Ono što je napravio prije par mjeseci kad je Vučić htio orgijati po Jasenovcu, pa mu rekao šišaj rođo. I ovo što mu sada je napravio kad je, kad, znači jasno i glasno rekao, ruska nafta preko hrvatskog naftovoda, jadranskog naftovoda iz Omišlja neće ići za Srbiju. Vučić će svoje najnovije poteze otkriti sutra. Nakon povratka iz Praga rekao je da je razgovarao sa 38 čelnika država i vlada i da ih puno podupire Srbiju. Nije mi se razgovaralo sa Plenkovićem, iako je nešto pokušao. Na pitanje o snimci na kojoj se vidi kako sam stoji nasred prostorije, rekao je da se nije htio miješati u tuđe razgovore. Mila Moralić, N1, Zagreb. Neformalni summit EU-a u Pragu za N1 prati Katarina Brečić. Katarina, summit na kojem su bili Andrej Plenković i Aleksandar Vučić netom je završen. Što je zaključeno uopće o sankcijama Rusiji i cijeni energenata? Na snagu je stupio 8. paket sankcija prema Rusiji koji se odnosi na cijene ruske nafte, na one koji još uvijek imaju izuzetak za kupnju ruske nafte i oni koji je prevoze tankerima. Sama cijena još nije definirana. Čini se da će biti definirana na samitu G7. Najviše se razgovaralo o ograničavanju cijena plina i o zajedničkoj nabavi plina na razini Europske unije. Jedna od ideja je da sve članice imaju taj isti model, da se plin tako nabavlja, a drugi model kojem je sklonija predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen je taj da se ograniči cijena plina koji se koristi za proizvodnju električne energije. Ono što smo čuli od premijera Andreja Plenkovića je da on skloni onom prvom modelu zajednička nabava i u potpunosti definiranje gornje granice cijene plina. No nisu sve zemlje na toj strani, ne razmišljaju svi tako, tako da je Njemačka uoči ovog samita doživjela niz kritika da se više brine o tome gdje će nabaviti plin nego koliko će platiti, a isto tako niz kritika da previše pomaže svom gospodarstvu i građanima i da ne mogu ostale zemlje slijediti njihov izdašni paket pomoći od 200 milijardi eura, što će na kraju njemačke kompanije staviti u povoljni položaj na zajedničkom europskom tržištu. Te će se stvari još definirati u idućim tjednima. Ovo je bio neformalni summit, nisu se donosile konkretne odluke, no poruka Europe jest da će do dogovora doći, da će se nanijeti nova šteta Rusiji i Vladimir Putinu koji je izvršio invaziju na Ukrajinu. Isto tako poruka je da Europa nikad nije bila manje ovisna o ruskim energentima nego danas. The second point we've been discussing was energy. Today, 7 months into the war that Russia has unleashed against Ukraine, we are much better prepared for the winter than it was the case before. Just to give you a figure, at the beginning of the war, the overall imported gas, 41% was Russian gas. Today we are down to 7.5%. We have progressed in diversifying away from Russia, getting rid of our dependency from Russian fossil fuels and turning towards more reliable supplier. Our storages are filled by 90% by now. This is, compared to last year, same time, 15% more. So we are in a very good state where that is concerned. And therefore, the discussion focused on the question of the high gas prices overall and the high electricity prices. As you know, I have sent a letter to detail out a roadmap how to approach these topics. So the question of negotiating a corridor for decent prices with our reliable suppliers, or for example looking at how to limit prices in the gas market overall, and to look at how to limit the influence of gas in the price formation of electricity. All these topics have been discussed with the view that within the roadmap more detailed proposals will come from the Commission for the next weeks ahead of us.
One thing is very clear, there's a broad support that next spring, at the end of the winter, when our storages will be depleted, it is of paramount importance that we have a joint procurement of gas. Katarina, u Pragu se razgovaralo i o INI, dok u Zagrebu i dalje stižu reakcije na jučerašnju sjednicu antikorupcijskog vijeća. Premijer ovdje u Pragu nije mogao niti jučer niti danas izbjeći pitanje o toj sjednici antikorupcijskog vijeća na kojoj je bivši čelnik JANAF-a Dragan Kovačević optužio samog premijera da je utjecao na ministra gospodarstva da potpiše memorandum o izvozu hrvatske nafte u Mađarsku i što samim time znači gašenje sisačke rafinerije. Premijer danas ponovno diskreditira Dragana Kovačevića, naziva ga USKOK-ovim osumnjičenikom, a pritom odbacuje teze da su jednaki oni koji HDZ-u drže većinu u Saboru, a također su USKOK-ovi osumnjičenici poput bivšeg gradonačelnika Gorice Barišića ili SDSS-ovog Borisa Miloševića. Premijer to sve skupa naziva razinom nižom od gliba i ponovno spominje onaj famozni klub u Slovenskoj. Inače, o INI je premijer ovdje u Pragu razgovarao i sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Imali su taj bilateralni susret. Naime, Hrvatska inzistira na promjeni modela upravljanja u INI, samo da ne bi bilo zabune što se spominje proteklih tjedana. To ne znači da će se promijeniti način na koji uprava vodi INU, a odluke se donose od strane Mađara, pa i u samoj Budimpešti. Govori se i raspravlja o promjeni modela upravljanja na nižim razinama, kako se ne bi desilo da netko s četvrte razine upravljanja poput Damira Škugora, uhićenog u megapljački u INI, može donositi više milijunske odluke. I čini se da premijer Plenković ima i Viktora Orbana na svojoj strani što se tiče tih izmjena, no pogledajte sve detalje u prilogu Anke Bilić-Keserović. Na marginama sastanka u Pragu premijer je uspio razgovarati s mađarskim kolegom. Jedina tema INA. Rekao sam mu da prenese MOL-u da model upravljanja ovakav kakav je neće i ne može opstati. I to je pozicija Hrvatske vrlo jasna. What do you think? He has very reasonable points. What do you think about it? We are working on that. Oporba zna i kako. Dečki u MOL-u se ne bi mogli igrati da im to navodno naši dečki nisu omogućili. Jedan od tih dečki je bivši šef JANAF-a, sada USKOK-ov optuženik. Ono što je za oporbu velika pobjeda, svjedočenje Dragana Kovačevića za premijera je novo dno. Čisto političko zlouporaba antikorupcijskog vijeća, dovođenje čovjeka koji ima neki svoj proces, neku svoju agendu i svoje nastojanje da se izvuče. Može, ali ne na uštrb istine, niti na uštrb vlade. Mi smo pozvali svjedoka vremena i kao takav, kao svjedok vremena ima određene informacije. Te informacije terete premijera i zato su se i on i HDZ toliko silno trudili zaustaviti svjedočenje, a onda i prokazivati svjedoka, tvrdi oporba. Pri čemu isti aršini ne vrijede za sve. Za razliku od premijera, mi ih ne pozivamo da sjede u saborskim klupama kao saborski zastupnici i da donose odluke od važnosti za ovu zemlju. To radi premijer. To radi HDZ. To je razlika, znate kolika, da odete u normalan restoran ili odete u Slovensku, u podrum, gdje on dovlačio Milanovića i druge drugare, a sad su otišli ispod buže u podrumu, dole negdje, u glib su otišli. Tu priču može pričati nekome drugome, uzvraća i oporba s desna. I u prošlom i u ovom mandatu većinu drže ljudi s optužnicama. Jad i čemer je da sjede u Saboru ljudi protiv koji se vode krivični postupci. Jedan od njih je i Milošević, koji je bio njegov potpredsjednik vlade. Nitko ne priječi nikome, pa ni gospodinu Kovačeviću, da živi, da radi, da funkcionira, da nastupa. Ja samo hoću reći da je u ovom trenutku pozvana osoba da svjedoči o nečemu što je, o čemu je 2 godine kao prvi čovjek institucije, tvrtke koja je taj memorandum potpisala, promijenio mišljenje. To je tek hvatanje za slamku. HDZ se boji, a boji se zato što se ovih dana napokon počinje potpuno jasno otkrivati na koji način upravljaju Hrvatskom. Radi se o jednom spletu kriminala i nesposobnosti i tome mora doći kraj. A priča za oporbu tek počinje. Nakon antikorupcijskog vijeća na redu su svjedočenja i na matičnim saborskim odborima. Naravno, ako to HDZ dozvoli, jer u njima imaju većinu. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb.
U ova dva dana provedena u Pragu, premijer Andrej Plenković trudio se da diskreditira Dragana Kovačevića kao svjedoka koji može govoriti o bilo kakvom postupanju oko INE i oko JANAF-a, no nekako je dojam da mu je bilo važnije da pošalje poruke prema Srbiji, što je priča koju smo gledali na početku Dnevnika, tako da je poruka premijera višestruka bila nema sjedenje na dva stolca i da Srbija mora uvesti sankcije Rusiji, što do ovoga trenutka nije učinila ni na koji način. Hvala ti, Katarina. Katarina Brečić javila se uživo iz Praga. Ako je za utjehu u ovoj priči s sinom pravosudnoj sagi onog zbog koje Hrvatska ima problema s MOL-om, bivšeg premijera i šefa HDZ-a Ive Sanadera, ne vidi se kraja. Idućeg tjedna očekuje se nova nepravomoćna presuda u slučaju Hypo, koji je ostao jedini njegov aktivni slučaj. Ostali su pravomoćni. Dvije od tri osuđujuće presude već su objedinjene na 12 godina i 10 mjeseci zatvora. No u to se još trebaju dodati i INA i MOL, a čeka se raspleti suđenja za ratno profiterstvo na kojem su održane završne riječi. Po treći puta obrana od istih optužbi. Ivo Sanader u ponovljenom suđenju za ratno profiterstvo negira krivnju. Nisam počinio ovo djelo koje mi optužnica stavlja na teret. Vrhovni je sud tražio da niži ovoga puta utvrdi postoje li ovdje uopće obilježje ratnog profiterstva, odnosno kako je 3,6 milijuna kuna provizije od Hypo banke poremetilo funkcioniranje države. Ne može se smatrati ničim drugim nego rušenjem ugleda Republike Hrvatske, a što se ne može izraziti novčanim iznosom. Stoga, da je inkriminiranim koruptivnim ponašanjem optužen Ivo Sanader pribavio i manji iznos imovinske koristi, opet bi se radilo o ratnom profiterstvu. Šteta za Republiku Hrvatsku nije opisana, niti postoji, dok šteta po ugled RH nije, niti ne može biti obilježje kaznenog djela ratnog profiterstva. To naprosto ne postoji u zonu. Suđenje za ratno profiterstvo s početka 95. omogućio je zakon o nezastarijevanju. No do sad su takve predmete, uglavnom posebno nakon odluke Ustavnog suda, niži ili viši sudovi prije ili kasnije rušili. Priznaju to i u tužiteljstvu. Stvar je tvrde nejasnih odredbi zakona za kojeg i inače kažu da nije ispunio svrhu. Ja i dalje vjerujem da je moguće u ovom predmetu dobiti osuđujuću presudu. Ne znam što bi vam rekla o tom zakonu, za sada je on ostao mrtvo slovo na papiru jer nemamo niti jednu pravomoćnu presudu već od 2011. od kad je stupio na snagu, a to govori dovoljno. Slučaj Hypo, u kojem će se idućeg tjedna izreći nova nepravomoćna presuda, trenutno je jedini aktivni slučaj bivšeg premijera. Četiri su pravomoćna, jedna oslobađajuća i tri osuđujuće. Dvije su objedinjene na 12 godina i 10 mjeseci, no tome se treba još pridodati i INA MOL. Ukupno izrečene kazne po zakonu, u starom zakonu, onom iz 97. ne mogu prelaziti 15 godina, a imamo po meni još jednu mogućnost da probamo dokazati da se u konkretnom slučaju radilo o produljenim kaznenim djelima, a tada konačna ukupna kazna ne može prelaziti po starom zakonu najvišu zapriječenu kaznu, a to je znači 12 godina. Tek kada se objedine sve pravomoćne presude, bit će jasno koliko će Sanader ukupno dobiti za sve slučajeve. Uz mogućnost izlaska nakon 2/3 kazne, u to će se ubrojati i svo vrijeme koje je dosad proveo iza rešetaka. Nakupilo se toga više od 7,5 godina, od 12 koliko je prošlo od njegova uhićenja. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1 u nastavku koje emisije još donosimo. Novi plan turizma donosi novi slogan: u sunce i more Hrvatska će se reklamirati i Teslom i Neverom. Uoči dodjele godišnjih nagrada na danima turizma gošća Dnevnika biće ministrica turizma Nikolina Brnjac. Ministrica kultura Nina Obuljen-Koržinek neće prihvatiti razrješenja intendanata hrvatskih narodnih kazališta u Splitu i Rijeci Srećka Šestana i Marina Blaževića
jer po njoj u obrazloženju odluka gradskih vijeća nisu vidljivi ni zakonski i principijelni razlozi. Rekla je da će ministarstvo čuvati kulturu kao javno dobro i da neće dopustiti političke obračune koji se vode preko leđa kulture, te da je jutro zvala gradonačelnike Rijeke i Splita i objasnila im svoj stav. Ivica Puljak sve je komentirao na preskonferenciji baš ispred Ministarstva kulture u Zagrebu. Bili smo jednim drugim poslom u Zagrebu, a smo došli ispred Ministarstva kulture i medija, jer su možda Split i Rijeka predaleko za ministricu, pa smo došli ovdje da nas bolje razumije. Danas je ministrica nije podržala odluku gradskog vijeća grada Splita da se smijeni ravnatelj intendant kazališta gospodin Srećko Šestan. I mislim da je time ministrica pokazala nepoštivanje prema građanima grada Splita, a da je ovaj čin političkog nasilja HDZ-a i vlade Andreja Plenkovića prema građanima grada Splita. Splitsko gradsko vijeće, što je vrhunac demokracije u jednom gradu i jednoj državi, je odlučilo na prijedlog kazališnog vijeća da neće podržati više intendanta splitskog kazališta, a ministrica tu odluku nije poštivala. Grad Split ulaže oko 50 milijuna kuna u kazalište, država 2 milijuna kuna i vrlo je jasno tko bi trebao odlučivati o intendantu. To svakako nije ministrica, nego građani grada Splita preko gradskog vijeća. Ja im putem pozivam gospodina Šestana da se sam povuče, jer ako vas građani grada Splita ne žele, mislim da je neprimjereno da ostati na takvoj funkciji. Zadržavanje vlastite hrvatske umirovljenici moći će naslijediti 27% obiteljske mirovine preminulog supružnika. Novi je model nasljeđivanja obiteljskih mirovina i počet će se primjenjivati od iduće godine. Uređeno je to izmjenama Zakona o mirovinskom osiguranju, koji je jednoglasno sa 123 glasa donio Hrvatski sabor. Spomenutom novinom bit će obuhvaćeno više od 155.000 korisnika s prosječnim povećanjem ukupnog prihoda od 510 kuna mjesečno. Ministar zdravstva Vili Beroš izjavio je kako je inspekcija Ministarstva zdravstva dala svoje mišljenje o okolnostima smrti novinara Vladimira Matijanića, te da su druge institucije te koje trebaju završiti istragu. Inače, još se čekaju rezultati izvida općinskog državnog odvjetništva koje sumnje zbog sumnje na nesavjesno liječenje, a zbog slučaja Hrvatsko novinarsko društvo premijeru Andreju Plenkoviću predalo zahtjev za smjenu ministra Beroša i provođenjem nezavisne istrage. Određene nepravilnosti su nađene, međutim upućene su na daljnje postupanje kako Hrvatskoj liječničkoj komori, tako i Županijskom državnom odvjetništvu. Ministarstvo vam nije istražno tijelo koje bi moglo izvan svojih ingerencija istraživati bilo što, a kakva je situacija, to morate pitati nadležne institucije. Mi smo u okviru naših nadležnosti napravili svoje. U Hrvatskoj organizirano djeluje oko 6300 pčelara u 155 udruga. Pčelarstvo kao jedna od najplemenitijih djelatnosti uopće i kod nas se susreće s problemima, primjerice nelegalnog uvoza. Pritom je itekako raširena pojava meda i ostalih pčelinjih proizvoda upitne kvalitete i nepoznatog porijekla. U Kastvu su pčelari organizirali nacionalnu konferenciju o sigurnosti i kakvoći svojih proizvoda. Skrivena negdje duboko u šumama Kastavskog kraja, farma pčela Branka Vladike otkrije čari pčelarstva u mirovini, brine ponekad i o minimum pčela. Pčelarstvo je izvrsno, recimo ko želi spoj praktični rad, fizički, a i intelektualni, jer ima dosta literature, puno se čita, puno se educira, po zimi se postaje stolar, pitur, samo radi med. I to nastojim da taj med bude vrhunski, da bude kvalitetan, a pčelama za razvoj, za život ostavljam i pelud i sve ostalo. Mislim da su to zaslužile. U Primorsko-goranskoj županiji ima oko 400 legalnih pčelara. Koliko ima ilegalnih pčelara? Isto. Toliko. Ko i prije. Znači, sigurno ima toliko. Znači, ilegalnih koji nisu prijavljeni nigdje, jer ne trebaju biti prijavljeni, navodno, zbog čega ne znam, jer mi nemamo zakon o pčelarstvu. I ne daj Bože da ih nazovete medarima, jer medari su oni koji prodaju med uz cestu, a ta je tvrde, uglavnom patvorina. Čitajte deklaracije. U Hrvatskoj je obavezno navođenje, recimo, zemlje podrijetla ili zemalja podrijetla, bez obzira gdje je med proizveden, gdje je med zapakiran. Mora pisati da je med, da koja vrsta meda, koji je subjekt u poslovanju, odakle je došao, znači treba mu dati uputa za uporabu i količina, znači nazivna količina punjenja, te koliko te rok trajnosti. Med je, uče nas od malena, važan u prehrani, ako je naravno zdravstveno ispravan.
Mislim da su proizvodi koji se konzumiraju i koji se nalaze pod kontrolom sustava u redu i sigurni su za konzumaciju. Ali veliki dio nije pod kontrolom sustava? Pa ima dijela, evo i na današnjem predavanju smo vidjeli da veliki dio proizvoda nije pod kontrolom sustava, ali to ljudi onda konzumiraju na svoju vlastitu odgovornost. Pažljivo dakle proučite deklaraciju, ako je ima, ako je nema, žao nam je, ni vi ni Med niste zavedeni u sustav. Ranko Stojanac, N1, Kastav. Vjerovali ili ne, Državni zavod za statistiku sebi je uzeo 2 tjedna za konferenciju za medije za objašnjenje podataka koji su izazvali uzbunu u hrvatskoj javnosti, samo da bi ponovio ono što smo već znali. Nijednog novog podatka. Dapače, iako najavljuju i detaljniju analizu rezultata o etničkom i vjerskom sastavu stanovništva, vele da se već prezentirani broj katolika time neće promijeniti. Nevjerojatno, ali istinito. Ako ste na prvo pitanje o vjeri odgovorili da ste kršćanin, a na drugo pitanje o vjerskoj zajednici da ste katolik, DZS vas i dalje ne priznaje kao katolika. Broj katolika će ostati upravo ovakav kakav je bio prvog dana kad smo ga objavili, nešto manje od 79%. I vi ne shvaćate da to zapravo baca golemu sjenu na cijeli ovaj popis stanovništva? Meni je žao da vi tako mislite. Popis je napravljen stručno i profesionalno. Podatke koje smo prikupili, tako smo objavili. Naravno da nisu. Iako je sasvim jasno da je ukupan broj katolika razlomljen i tako skriveno 2 odvojene tablice, te brojke oni niti u budućoj analizi neće zbrajati. To su 2 različita modaliteta koja mi ne spajamo. Ne mora znači da je svaka osoba koja je rekla da je katolik, rekla i da pripada katoličkoj crkvi i obrnuto. Mi smo rekli da ćemo... Da sigurno ima ateista koji pripadaju katoličkoj crkvi. Pa iznenadili biste, ali ima. Iznenadili biste, ali ima. No, ko je ili što baš DZS da samo deklarirane ateiste izbacuje iz katoličke crkve? Očito mogu i deklarirane vjernike. Ako sam se ja izjasnio da sam kršćanin i da sam pripadnik katoličke vjerske zajednice u Hrvatskoj, kako to da mene u ovom popisu stanovništva ne računaju kao katolika? Vi meni pokušajte objasniti. Imate li neki čarobni štapić da mi to objasnite? Vi ste upali u kategoriju kršćana. Nisam ja upao, nego ste me vi ubacili. Vi ste u svom upitniku napisali, izjasnili ste da ste kršćanin, mi smo vas ubrojili kršćanin. Ja jesam kršćanin. Odlično. Znači da vas nismo krivo pobrojali. Ako ste napisali da ste kršćani, mi smo vas uredno pobrojali u kršćane. Hvala barem na tome, no ipak stidljivo pod pritiskom priznaju, uvođenje 2 zasebna pitanja o vjeri i vjerskoj zajednici bilo je metodološki zbunjujuće za mnogog ispitanika. Na pitanje o vjeri ispitanik se slobodno izjašnjava. Mi ne možemo utjecati ili mijenjati njegov odgovor. I točno smo... Mijenjate ga postavljanjem sljedećeg pitanja o pripadnosti vjerskoj zajednici. Da, u korelaciji sa pitanjem o vjerskoj zajednici razmatranje te teme zahtjeva jedan možda znanstveni rad sa sociolozima religije. Kršćana crtica katolika najviše među onima koji su se samo popisivali. Hrvatima se eto žurilo, pa nisu pročitali upute. Poručuju iz DZS. Ako bi nešto mijenjao, onda bi mijenjao način provedbe popisa. Znači, tradicionalnim načinom, gdje bi onda, u stvari, popisivači mogli samo na, znači, pitanje građana, da im se pojasni određeno to pitanje, recimo o vjeri, tada bi oni bez problema to i napravili. Jasno je naravno da je politika ta koja je inzistirala na samopopisivanju. Ovo je zapravo posljedica političkog kadroviranja na prevažnim funkcijama i to se sad jasno odražava. I druga stvar je da iz političkog sustava nikad ne dođe, ili nismo nikad mi doživjeli u Hrvatskoj, niti jednu ispriku za pogrešku koja je napravljena. Činjenica da je u ovom popisu napravljena pogreška, jel, koja nije trebala, da se između ostalog prihvatilo sve ono što je struka tražila prije popisa. A u konačnici, umjesto katastrofalnim demografskim pokazateljima, ponovno se bavimo dnevnom politikom. Moja je osnovna poruka ovdje i u svakom intervjuu će biti da mi ovdje opet stavljamo drvo u fokus, a iza drveta je cijela šuma. Šuma je zapaljena. To je hrvatska realnost po pitanju demografskog procesa. No nema pomoći. Ovakve nelogičnosti sad se već koriste i za dovođenje u pitanja rezultata o etničkom sastavu gradova poput Vukovara. Ivan Hrstić, N1, Zagreb.
Bjeloruski, ruski i ukrajinski aktivisti za ljudska prava Ales Bialyatski, organizacija Memorial i Centar za građanske slobode dobitnici su ovogodišnje Nobelove nagrade za mir, objavio u Oslu norveški Nobelov odbor. Bialyatski je bjeloruski građanski aktivist, bivši zatvorenik, poznat po svom radu s Centrom za ljudska prava Vjasna. 2020. osvojio je nagradu Right Livelihood Award, nadaleko poznatu kao alternativna Nobelova nagrada. Od 14. srpnja 2021. u zatvoru je zbog navodne utaje poreza. Ovogodišnji dobitnici predstavljaju građansko društvo u svojim zemljama. Mnoge godine promoviraju pravo da se kritizira vlast i štite temeljna ljudska prava građana, obrazložio je norveški Nobelov odbor. They have for many years promoted the right to criticize power and protect the fundamental rights of citizens. They have made an outstanding effort to document war crimes, human rights abuses, and the abuse of power. Together, they demonstrate the significance of civil society for peace and democracy. This year's Peace Prize is awarded to human rights advocate Ales Bialyatski from Belarus, the Russian human rights organization Memorial, and the Ukrainian human rights organization Center for Civil Liberties. Ruski predsjednik Vladimir Putin slavi 70. rođendan i to uz četke svojih podređenih i molbu patrijarha Kirila svim laicima i svećenstvu da se mole za zdravlje vrhovnog čelnika Rusije s najdužim stažom nakon Stalina. Na vlast je došao posljednjeg dana 1999. Putin bi na svoj rođendan trebao biti na neformalnom samitu zajednice neovisnih država u Sankt Peterburgu, bivšoj predstavnici carstva koje je utemeljio Petar Veliki, koja je njegov rodni grad. Ponizni dužnosnici pozdravili su Putina kao spasitelja moderne Rusije, dok je ruski patrijarh zamolio vjernike da izgovaraju posebne dvodnevne molitve kako bi Bog Putinu podario zdravlje i dugovječnost. Istodobno stižu vijesti o razdoru u Moskvi. Moskovska vojna elita vjerojatno neće dopustiti Putinu da pokrene nuklearni rat, smatra vrhunski stručnjak. Predsjednik bi se suočio s pobunom i izazvao vojni puč u Kremlju ako odluči upotrijebiti nuklearno oružje. Dodaje da elita u Kremlju vjeruje da Putinove nuklearne prijetnje djeluju kao poluga protiv Zapada, rekao je stručnjak za Mirror. No naredi li Putin stvarno nuklearni napad, visoki časnici će se vjerojatno pobuniti i mobilizirati protiv Kremlja, prisiljavajući Putina da odstupi ili umre. Washington Post pak, pozivajući se na američke obavještajne službe, izvještava da se član najužeg Putinova kruga izravno suočio s ruskim predsjednikom zbog pogrešaka i propusta u ratu u Ukrajini. Pojedinac kojeg Post nije imenovao, navodno je Putinu izrazio zabrinutost zbog lošeg vođenja rata i grešaka koje čine ruski vojni čelnici. U izvješću iranskog mrtvozornika o smrti Mahse Amini stoji da ona nije umrla od udaraca u glavu i udove, već od otkazivanja više organa uzrokovanog cerebralnom hipoksijom, izvijestila je službena novinska agencija IRNA. Nije navedeno je li zadobila ozljede, već se tvrdi da je pala dok je bila u pritvoru zbog postojećih bolesti. Zbog neučinkovite kardiorespiratorne reanimacije u prvim ključnim minutama pretrpjela je tešku hipoksiju i posljedično oštećenje mozga, dodaje mrtvozornik. Zbog smrti 22-godišnje Amini, dok je bila u zatvoru iranske moralne policije, izbili su prosvjede širom Irana koji traju više od 2 tjedna. Njezin otac kazao je da je imala modrice na nogama i smatra moralnu policiju odgovornom za njezinu smrt. Južna Koreja i SAD počele su zajedničke pomorske vježbe s američkim nosačem zrakoplova, priopćila južnokorejska vojska dan nakon što su uzletjeli borbeni zrakoplovi kao reakcija na sjevernokorejsko ispaljivanje balističkog projektila. Pomorske vježbe održat će se danas i sutra u vodama u blizini južnokorejske istočne obale. Vježbe su počele nakon što je Sjeverna Koreja u četvrtak lansirala nekoliko balističkih projektila u more, a kasnije su ratni zrakoplovi letjeli blizu granice s jugom. Američka udarna skupina ovaj tjedan već sudjelovala u trilateralnim vježbama proturaketne obrane s ratnim brodovima iz Japana i Južne Koreje, potaknuta pokusom u utorak u kojem je Sjeverna Koreja lansirala balistički projektil koji je preletio dio Japana.
Sud je naredio prekid tužbi Twittera protiv Elona Muska uoči suđenja kako bi milijarderu dao vremena da financira svoje preuzimanje te društvene mreže vrijedno 44 milijarde dolara. Parnica je prekinuta do 28. listopada kako bi Musk mogao financirati posao. Muskovi odvjetnici su zatražili od suda da okonča sudski postupak koji je Twitter pokrenuo protiv šefa Tesla kako bi ga primorao da kupi tu društvenu mrežu u skladu sa sporazumom o preuzimanju potpisanom u travnju. Odvjetnici tvrde da je multimilijarder ponudio poštovanje ugovora o preuzimanju potpisanog krajem travnja i žale što Twitter inzistira na nastavku postupka ugrožavajući transakciju i igrajući se s interesima dioničara, stoji u pravnom dokumentu. Musk je pisao Twitteru nudeći kupnju tvrtke kao što je prvotno planirano za 44 milijarde dolara pod uvjetom da osigura potreban novac i da upravni odbor odustane od svojih tužbi. Hrvatska puna života odlazi u povijest. Za novu sezonu turiste bismo trebali privlačiti novim sloganom koji je samo šlag na torti novog strateškog marketinškog plana hrvatskog turizma od 2026. Osim sunca i mora, Hrvatska će se reklamirati velikanima, tehnološkim napretkom. Oči dodjele godišnjih nagrada u turizmu večeras u Šibeniku, gošća dnevnika uskoro će biti ministrica turizma Nikolina Brnjac, prije toga izvještaj Božidara Lončara. Početak je listopada, ali u Šibeniku i dalje ima turista. Možda su u našu zemlju bili privučeni sloganom starim 7 godina. Hrvatska puna života koji će već sljedeće godine zamijeniti novi. Da, Croatia Full of Life nije loše. Može biti i bolja krilatica. Da, dobar je, odgovara. Za novi slogan će tek biti objavljen natječaj. No turisti imaju svoje prijedloge. Seems like a paradise, yeah. We coming home to Croatia. S druge strane, oni koji od turizma žive su više od posla nego od riječi. No svako od njih ima svoje mišljenje. Croatia Full of Life je stvarno dobar slogan. Ja bih rekla na hrvatskom jednostavno Hrvatska, ali na engleskom to neće toliko dobro zvučati. Nema slogana, slušaj. Slogani su davno out. Okay, kako biste onda vi opisali da privučete? Ajde, da čujemo. A ljudi, dođite, lipo vam je, neće vam nigdje biti lipše nego ovdje. S novim planom želi se postići veći prihod, osigurati održivi rast, pozicionirati Hrvatsku kao jedan od vodećih turističkih brendova na svijetu, te osigurati zadovoljstvo i odanost turista, kaže direktor HTZ-a. Ljudi koji i više troše i dolaze cijele godine, dakle drugi aspekt, drugi cilj je sigurno ravnomjernija raspodjela turističkog prometa. Sa marketinškog aspekta cilj je da podižemo ljestvicu konkurentnosti. U novom planu zajednički rade vodeći komunikacijski stručnjaci, profesori i strani konzultanti. Kampanje su jako skupe, ali su često na meti kritika zbog skupoće, ali i neoriginalnosti u izvedbi. Nova kampanja želi ponuditi više od mora i sunca, te će uključivati najpoznatije hrvatske brendove po uzoru na Švedsku i Dansku. Pokažemo i ukažemo inovativnost ljudi, gdje bi svoje mjesto trebali naći i hrvatski velikani, i Mate Rimac, i drugi hrvatski inovativci, da pokažemo kreativnost, gostoljubivost ljudi i po uzoru na skandinavske zemlje da konačno počnemo prodavati svoj način života. S novim planom Hrvatska bi trebala skočiti s 9. mjesta u top 5 turističkih zemalja. No sve je dobro na papiru. Sada treba vidjeti realizaciju. Božidar Lončar, N1 Šibenik. Idemo sada i u život do Šibenika, onda nas čeka ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac. Dobra večer, dobrodošli u dnevnik ministrice Brnjac. Znamo da će Hrvatska turistička zajednica provoditi natječaj za novi slogan. Čuli smo neke prijedloge turista. Što vi mislite u kojem bi smjeru trebalo ići s novim sloganom hrvatskog turizma? Pa dobro večer vama i vašim gledateljima. Dakle, mi smo jučer prvo imali predstavljanje strategije razvoja održivog turizma 2030. godine. To je jedan jako bitan dokument kojeg treba pratiti nakon toga strateški marketinški operativni plan Hrvatske turističke zajednice. I mi smo upravo prezentirali koji su glavni ciljevi. Glavni ciljevi su pod prvo razvoj cjelogodišnjeg turizma, ravnomjerno regionalno razvijenog turizma. Isto tako turizam koji vodi brigu o okolišu, koji vodi brigu o klimi. Isto tako to je turizam koji je konkurentan i inovativan, ali i otporan turizam. Ono što se proteže, dakle, kroz cijelu strategiju je održivost. Šta to znači? To znači da je u središtu naše strategije upravo čovjek, a kad kažem čovjek, mislim i na zaposlenike u turizmu, dakle, mislimo na same turiste, ali i na lokalnu zajednicu. Dakle, navike turista se mijenjaju, turisti traže održive destinacije, turisti žele vidjeti kako živi lokalno stanovništvo, lokalnog astronomija,
autonomiju, način života. Dakle, to je ono što je važno i što je bitno. A isto tako, kad govorimo o elementima održivosti, moramo to spomenuti, dakle, i ekološku održivost i ekonomsku održivost i tu socijalnu održivost koju sam početku spomenula. Dakle, to su glavni ciljevi i na taj način očekujemo i da će biti novi strateški marketinški operativni plan Hrvatske turističke zajednice i upravo zacrtani smjer koji također po prvi put ove ciljeve smo vezali kroz izvore financiranja, što je izuzetno važno, jer na taj način možemo upravljati samim turizmom. Dakle, izvorima financiranja, što kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti u iznosu 2,2 milijarde bespovratnih sredstava i sljedeće kroz višegodišnji financijski okvir, to govorimo, dakle, isključivo za turizam oko 1,3 milijarde kuna. Dobro, znači bit će onda taj novi slogan u skladu s ovim što ste rekli da je održivost na neki način ključna stvar. Mi do sada smo više manje brojali i svaki put pričamo o tome taj broj turista. Sad je došlo da u ovih prvih 9 mjeseci čini mi se 8% manje dolazaka i 3% manje noćenja nego te rekordne 2019. Kako s tim planovima i strategijama povećati zaradu u turizmu, a istodobno povećati kvalitetu, a i imati to održivost o kojoj pričate? Pa dakle, upravo ovo što ste vi rekli, ključna je cilj je upravo kvaliteta, podizanje kvalitete. Jedino na taj način možemo govoriti i o konkurentnom turizmu, ali isto tako nemamo zaboraviti i ljudima u turizmu, dakle bez kvalitetno plaćenih djelatnika u turizmu, bez adekvatnih uvjeta za djelatnike u turizmu, ne možemo imati ni kvalitetan turizam. A što se tiče i samih drugih kvalitete, samih smještenih kapaciteta, upravo zato je naglasak stavljen kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Dakle, upravo uz podizanje te kvalitete i kapaciteta, kad govorimo o javnoj turističkoj infrastrukturi, dakle da su omogućene investicije i izgradnju, opremanje, nadogradnju, renoviranje i tako dalje, a u samom privatnim infrastrukturama, dakle na podizanje te kvalitete i ono što svi moramo voditi računa, upravo tu digitalnu i zelenu tranziciju. Jer mislim da evo i sad današnje, kroz ova dva dana i razgovora s cijelim turističkim sektorom, svi su svjesni, bez diversifikacije turističkih proizvoda, modernizacije, bez zelene tranzicije ne možemo biti konkurentna destinacija. I mislim da je to svima jasno i drago mi je da su i cijeli turistički sektor je prepoznao da upravo jedino kroz održivost možemo biti konkurentni. I ono što nas posebno veseli, evo jučer su nam bili dakle panelisti i gosti iz UNVTO-a, Europske komisije, OECD-a, koji su pohvalili našu strategiju i smjer i sve ono što smo stavili i zacrtali, dakle što počinjemo provoditi kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti i rekli da smo jedan od lidera u održivosti. Neću vas dugo zadržavati, znam da žurite. Večeras je večer ljudi koji rade u turizmu. Spomenuli ste da su ljudi najvažniji, čak jednom bio slogan čovjek je ključ uspjeha u turizmu, sjećam se. Koja je vaša poruka kao njihove ministrice, evo na kraju još te jedne uspješne sezone, tim ljudima koji su se puno naradili i koji će neki dobiti večeras i nagrade? Pa ovako, ja bih prvo zahvalila cijelom turističkom sektoru i svim djelatnicima u turizmu na otpornosti, na izuzetnom velikom trudu koji su uložili, jer bez njih ne bi imali sigurno ovakvu sezonu. Mi smo njihova potpora, da upravo tu smo zbog njih, da omogućimo i zato smo imali i danas ovaj sastanak koji smo pokrenuli prije 2 godine. Dakle, cijela vlada, bih rekla, sa cijelim svim dionicima iz turističkog sektora, da vidimo koji su to probleme i još jednom im ovim putem čestitam njihov dan, odnosno naš dan, dan Hrvatskog turizma. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za N1 televiziju. Hvala vama. Vrijeme je za vrijeme, za vikend ipak burnije prilike, što zbog magle, što zbog oblaka. U nedjelju u unutrašnjosti moguća je i kiša. Detalje ima Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Nakon niza sunčanih dana ipak se nazire promjena vremena. Vikend naime donosi oblačnije prilike, čak i ponešto kiše i to uglavnom tijekom nedjelje u gorske predjele. Razlog promjeni je ipak pomicanje centra anticiklone koja nas je sad već danima štitila od oblaka, no pomiče se ipak nešto istočnije, otvorit će se tako prostor ipak nešto nestabilnijem, vlažnijem zraku. Što se tiče nadolazeće noći, bit će
je umjereno do pretežno oblačna, s tim da u unutrašnjosti treba svakako računati na maglu koja će se sutra ponegdje zadržavati, pa ja bih rekla i veći dio prije podneva. Što se obale Jadrana tiče, tamo svakako sunčanje i to osobito vrijedi za sjeverni dio Jadrana gdje će biti većinom vedro, dok će drugdje na moru ipak sutra biti dijelom sunčano. Dosta slično kao i danas, treba reći da će vjetar i sutra biti uglavnom slab. Upravo će takva situacija uz stabilne prilike i pogodovati pojavi magle. Sve skupa naravno odrazit će se na temperaturne vrijednosti koje će biti od 5 do 10, to je što se kontinenta tiče, dakle tijekom nadolazeće noći i jutra, duž obale Jadrana uglavnom od 12 na sjevernom dijelu do 17 na području Dalmacije. Što se sutrašnjih maksimalaca tiče, dosta slično kao i danas, uglavnom će to biti vrijednosti od 19 do 24. U danima vikenda ipak koji stupanj niže, primijetimo to osobito vrijedi za nedjelju koja će biti tmurnija, može na kontinentu pasti koja kap kiše i to prije svega u gorskim predjelima. U ponedjeljak ponovno sunčanije, no čini se da od utorka raste vjerojatnost za kišu. Barem tako u ovim trenucima pokazuju prognostički materijali. Što se obale Jadrana tiče, ovdje svakako sunčanije, no ipak postoji ovdje vjerojatnost za kojom kapi kiše i to kako sada stvari stoje izglednije tijekom nedjelje, ali vidimo ponovno i u novom tjednu tijekom utorka i srijede. Ovdje će se, kao što vidimo, zadržati razmjerno toplo. Bilo je to sve u dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije možete pronaći na našem portalu n1info.hr, na našoj mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Ostanite dalje uz program N1 televizije. Mi se vidimo sutra ponovno u 18 sati.